Tema o kojoj ti mnogo znaš i to iz prve ruke, u tvojim Vinkovcima krajem 80-ih tamo razvila se vrlo živahna rock scena, punk rock scena, koliko ja znam. Ona je svima nama postala poznata i to prvenstveno zahvaljujući Zdenku Franjiću, koji nam je približio te umjetnike. Svi su oni imali koncerte u Zagrebu. Satan Panonski, o kojem ćemo sada govoriti, je zapravo bio ovdje na koncertima na kojima sam bila i ja. Poznat je po radikalnim nastupima, rezao se tamo, razbio si glave. Svjedočila si povijest. Jesam. A sada je ta povijest dobila i tvrdo ukoričeno izdanje. Jeste. Jedno prilično onako bibliofilsko izdanje Šarenog dućana, u kojem su zastupljene, dakle, Satanove zbirke ranije objavljene, Mentalni ranjenik i Prijatelj. Ovdje su, dakle, one objedinjene i nešto u drugom dijelu ima i proznih njegovih fragmenata, pisao je i prozu. Svi više manje znamo o kome se radi, umjetnik koji je nastao iz panka, krvavom izvođaču, antipjesniku, body artistu, možemo ga i tako nazvati, čovjeku koji je zapravo tragično preminuo upravo ovih dana, negdje 92. godine. U prilogu koji slijedi razgovarali smo sa autorom pogovora, Nenadom Rizvanovićem, i autoricom doktorske disertacije o Satanu Panonskom, Ljubicom Anđelković-Đambić, pa pogledajmo prilog. Ova knjiga pokazuje prvo jedan konstantni recepcijski interes za Satana Panonskog koji traje negdje u undergroundu. Sve što ima veze s njim se uvijek proda, pročita, pogleda. Ovi tekstovi pokazuju da to nije slučajno, da je Satan Panonski zaista bio veliki umjetnik i po meni i najintrigantnija i najzanimljivija ličnost u rock'n'rollu, uopće u hrvatskom rock'n'rollu. Čudno je što još nije kanonizirano to djelo, ali to je druga priča. Ovi tekstovi pokazuju, oni su dokumentalno. Sam Satan je pisao tekstove za koje je već čuo da bi se mogli muzički obraditi. Dakle, to su ovi tekstovi koji su najpoznatiji, koji su prisutni u knjizi, a drugi su tekstovi, dakle, tekstovi koji su bili, koji bi se danas mogli reći da su ili autopoetički manifesti ili njegovi fragmenti ili tekstovi koji su pokazuju tu istu njegovu poetiku buntovničku, dakle, neskroz mainstreamu, dakle, i sve čitavo njegovo, opisuju čitavo njegovo životno iskustvo koje nije bilo lako. Znamo da je on bio 7 godina u popravnom domu, da je nekoliko puta imao problema sa zakonom, da je na kraju krajeva i osuđen kao ubojica. Dakle, taj njegov umjetnički rast i procvat kroz vrijeme se vidi u ovoj knjizi. Od tu jednu transformaciju od punkera iz 78. do jedne kompletne umjetničke ličnosti 90. kad izlazi iz zatvora. Ljubice, ovo je vaš doktorski rad na temu Satana Panonskog. Što vas je privuklo, što vas je inspiriralo u njegovom liku i dijelu da se pozabavite jednim takvim ozbiljnim i opsežnim istraživanjem? Pa najprije, ono što je mene zanimalo i tijekom poslijediplomskog studija jesu neke rubne izvedbe, rubno umjetničke, koje malo spadaju, malo ne, i Satan Panonski se ovdje zapravo nametnuo kao tema na jednom kolegiju gdje sam ga dobila kao temu kod moje mentorice Suzane Marjanić i zapravo se pokazao kao idealna tema upravo u tom smislu što je rubni umjetnik i što pokriva jako puno različitih vrsta umjetnosti. On je multimedijalni punk umjetnik koji punk zapravo koristi više kao jedno mjesto gdje će ostvariti sve ostale svoje umjetničke težnje od poezije, performansa, likovnog rada i slično. I sve ste te aspekte njegove umjetničke ličnosti na neki način i obradili ovdje? Pa da, pokušala sam sve, zato što nekako kad sam počela istraživati što je sve radio, a tu moram spomenuti prijatelja Zdenka Franjića koji mi je ustupio kompletnu arhivu i onda zapravo sam tek stekla uvid što je sve ostalo iza Satana Panonskog,
Kada sam malo počela gledati što ljudi o njemu pišu i govore, kao prvo fasciniralo me to da je on još uvijek živ u raspravama, još uvijek žive rasprave o njemu i internetske debate, one urbane legende su se pretočile u digitalnu sferu i zapravo mi je bilo zanimljivo kako svi o njemu nešto znaju, a nekako mi se činilo da gotovo nitko nije zapravo pročitao sve i proučio sve i to mi je bio nekakav izazov. Imala sam osjećaj kao da je jedan tip nepravde njemu nanesen u smislu da ga nije nitko do kraja proučio. U opsežnom pogovoru u knjizi govoriš o jednom slavonskom panteonu u koji smještaš i Satana Panonskog, a njemu uz bok, dakle, ili fiktivne ili stvarne ličnosti poput Barona Trenka, poput Satira ili Divljeg čovjeka, Đuku Begovića, čak i jednog vinkovačkog dadaistu Aleksića. Osim što su Slavonci, što njih sve povezuje? Pa to je, meni se čini, zapravo najsvjetlija i najvažnija tradicija slavonskog buntovništa. Dakle, to su ljudi koji su ili bili svi ratnici, ili su u nekom statusu buntovnika prema mainstreamu, prema politici, prema okolini. To su sve izvanredne priče, oni su svi bili nepotkupljivi i odlučni u svojim borbama da idu do kraja. Interesantno je da je Vinkovci osim panka, a Vinkovci su zaista imali 78. već pogreb X koji je vodio Adolf Soldo i na kraju krajeva u kojem je Satan bio pjevač. Imali su 22. i dadaizam, tu je dakle taj ključni, jedina zapravo važna ličnost hrvatskog i jugoslavenskog dadaizma Dragan Aleksić. Dakle, kao što znamo iz teorije i iz prakse, dadaizam i punk su slične pojave. Dakle, punk je jako puno toga naslijedio od dadaizma i te veze su proučene i ispisane. Grel Markus je napisao čitavu knjigu o vezama dadaizma i punka. Ali ta veza u Vinkovcima nije proučena. Malo tu, dakle, ja mislim, i akademska kritika čuči u mraku koliko su, da li su ikakve postoje veze između vinkovačkog dadaizma i vinkovačkog panka. Kada bi htjeli na neki način sažeti njegovo umjetničko djelovanje u nekoliko rečenica, kako bi se to uradili? To je poetika otpora, temeljena na estetici šoka, u kojoj kroz Satan Panonski, odnosno Ivica Čuljak, kroz umjetnost zapravo želi postići nešto više, a to je prvenstveno komunicirati, odnosno uspjeti izreći vlastitu istinu koja mu je bila na neki način uskraćena u njegovom životu. To je umjetnost tijela otpora koja se oblikuje i u poeziji i u performansu, koji su izrazito povezani zapravo. I to je umjetnost jednog čovjeka umjetnost koju ne možemo zapravo gledati samo kao umjetnost, nego moramo uzeti na neki način i u obzir njegove životne okolnosti. Taj lajferizam o kojem govori Rem, tako je nešto što je bilo, Satan Panonski zapravo piše o sebi. Sve teme su o njemu, samo što su to naravno različite teme, bolest, zatvorenost u instituciji i slično. Njegov inicijalni osjećaj je zapravo osjećaj neprihvaćanja. Često je govorio da on kao panker nema ni nacionalnosti, ni vjeroispovijesti. Međutim, sa agresijom na Hrvatsku i porastom, dakle, nacionalizma, pretvorio se u domoljuba i vojnika. Na kraju krajeva napisao nekoliko vrlo oštrih pjesama upućenih agresorskoj strani. Kako tumačiš tu njegovu transformaciju? Prvo, ja ne mislim da je uopće došlo do neke transformacije, jer je on u svakoj svojoj ulozi išao do kraja nepokolebljivo i autentično. Dakle, ta ploča koja je interesantna, danas prilično tabuizirana i nekako skrajnuta i nije neko, čini mi se, posebno u nekom širem recepcijskom smislu neko ugodno svjedočanstvo, pokazuje opet jednu istinitu sliku stanja u 92. kako je bilo i što je bilo. Vi možete, ljudi se mogu skandalizirati ili ne skandalizirati, mislite o tome što ga hoćete, ali on je u tu priču išao do kraja kao svemu što je drugome radio. Je li bio jako ispred svog vremena? Pa bio je ispred svog vremena u onom smislu da je bio
ono što danas nazivamo terminom queer, dakle onaj koji je drugačiji, po više toga, po više obilježja, bio je ono što danas nazivamo drugi i drugačiji, i otvarao je te teme na način da ih se nije libio, što je vjerojatno i šokiralo ljude. Bavili smo se